Ponavljamo toliko da zvuči patetično, ali tako je. A s druge strane pripremamo nekakve izdašne novce za nekoga tko je već otišao, pomirio se s time da ide negdje vani. Evo, vratit će se. Što se radi po tom pripremu? Dobro ste rekli, to nije isti bazen i namjera je potpuno različita. Dakle, ovo su dva različita izvora i dvije različite inicijative. Mi smo novac za početak ozbiljnu obnovu osigurali. Jednim dijelom iz izvora europskih, drugim dijelom iz izvora državnog proračuna. Onog trenutka kada budemo za, kako bi to kolokvijalno voljeli reći, masovnu obnovu spremni, kada se provedu postupci projektiranja, ugovori projektna dokumentacija, iznjedre kvalitetne troškovnice temeljem kojih će se provoditi nabava i ugovaranje radova, tad će se pojaviti ta postupka. Zašto to toliko traje? To traje. To traje, pa vjerujte mi, svako ko želi bez potresa izgraditi svoju novu kuću, traje faza projektiranja, traje faza ugovaranja i traje faza izgradnje. Tako će i u ovom procesu, dakle ja nisam obećavao da ćemo mi kupiti prstom obnoviti Banovinu, ali proces je započeo i siguran sam da ga ništa više ne može zaustaviti. Ja ću biti zadovoljan kad obnova bude gotova. To će idući Božić, onda svojim poslama biti ljudi. Dakle, mi smo za sve one koji nemaju adekvatni privremeni smještaj u ovom trenutku osigurali smještaj u opet privremenim, ali čvrstim objektima. Dakle, za sve one koji nemaju adekvatni smještaj, osigurani su prostori, kao recimo ovaj zadnji u termama Topusko, financirat ćemo ga isto tako iz natječaja javnog poziva.